Dok traju pregovori, počet će i kampanja za evropske izbore. Do danas u ponoć ističe rok dokad stranke i nezavisne liste moraju predati svoje kandidature. Među njima ističe se jedna, jer na jednom mjestu ima i koalicijske partnere HDZ-a i one koji to nisu, gdje ima mjesta i za nacionalne manjine, uglavnom jedan široki liberalni blok. S nama u studiju je sada predsjednik IDS-a Dalibor Paus, čija je stranka također na toj listi. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepa. Čini se možda iznebuha, ali uspjeli ste oformiti jednu ovako široko liberalnu koaliciju. Kako je došlo uopće do ideje i dogovora? Pa prije svega ne bih rekao da je iznebuha, zato što... Dobro, nama medijima je zaista, odmah to... Što se tiče liberalnog okupljanja, na tome i mi kao IDS, a i ostale liberalne stranke radimo već duže vrijeme. Nažalost, to se nije obistinilo za parlamentarne izbore, ali za europarlamentarne, koji su u principu i po tom pitanju jednostavniji i lakši, to se ostvarilo. Ne radi se samo o liberalnim, dakle imamo taj liberalni blok između nas, Nezavisne platforme Sjever, HNS-a, HSLS-a, dakle sa strane liberalnih stranaka i reformista, ali imamo i socijaldemokratsku stranku sa nama, imamo i neke istaknutije pojedince, ali imamo i manjince, odnosno stranku SDSS. Dakle, drago mi je da se uspjela kupiti ova koalicija, jer mi zajednički proklamiramo u biti te evropske vrijednosti, vrijednosti koje su temeljene na toleranciji, suživotu, na poštivanju drugih i drugačijih, na liberalnim vrijednostima po pitanju svih aspekata liberalne politike, ali i za nas stoje i uspješni ljudi, odnosno uspješne županije. Dvije najuspješnije županije su upravo Međimurska i Istarska županija. Tako da mislim da građanima možemo ponuditi zaista jednu lijepu priču, jednu priču koja promovira jedne normalne politike, normalan pristup u politici, u diskursu, u političkom prostoru. Dakle, u ovoj polarizaciji koja je nastala, pogotovo sada u ovo vrijeme postizborno, kada se formiraju potencijalno većine u parlamentu, odnosno za formiranje vlade, IDS i naši partneri pokazujemo da može drugačije. Vi kažete nije iznebuha, ali spomenuli ste situaciju da se to nije dogodilo na parlamentarnim, odnosno ovim nacionalnim izborima. Je li onda možda ovakvo poslagivanje ili ovakav dogovor za ove europske izbore možda neka onda i načica koja bi se mogla ponoviti u nekom budućem razdoblju, a nije isključeno da možda nećemo imati ponovljene izbore parlamentarne? Da, nije isključeno, s time da moramo shvatiti da na parlamentarnim izborima imamo 10 izbora u stvari, 10 izbornih jedinica. Ovdje se ipak radi o više manje regionalnim strankama, iako su neke nacionalnog predznaka, no međutim najjači su u određenim regijama. Dakle, IDS imamo, znači, Nezavisnu platformu Sjever, HSLS koji je jak, pogotovo tamo gdje djeluje njezin predsjednik Dario Hrebak u Bjelovaru, HNS isto više manje na sjeveru, reformisti isto tako. Dakle, teško je dobiti neki benefit od okrupnjavanja na parlamentarnim izborima, ali tamo gdje je Republika Hrvatska jedna izborna jedinica, kao što su evropski izbori, okupljanje liberala svako ima smisla. Stvarno mislimo da pali jedna jaka liberalna scena u Republici Hrvatskoj. Koliko mandata očekujete ili bi bilo dobro da ponovite jedan mandat? Znam da gospodin Flego... Pa nama je cilj ponoviti jedan mandat. Mislimo da je gospodin Flego opravdao svoj mandat u Europskom parlamentu. Ja ću vas podsjetiti samo da je zahvaljujući upravo njegovim amandmanima na TNT mrežu, odnosno na prometnu mrežu Europe, bilo po pitanju cestovnog, željezničkog ili pomorskog prometa, koji će, nadamo se, biti upravo sutra na plenarnoj sjednici u Strasbourgu usvojeni, otvorio vrata pristupu fondu od 26 milijardi eura upravo za izgradnju ove nužne infrastrukture za Republiku Hrvatsku. Nažalost, realizacija tih projekata nije u našim rukama, nije na regionalnoj razini, nije u rukama nas kao IDS-a ili HSLS-a ili bilo koje od ovih stranaka, nego na ministarstvima, na vladi. Vidjet ćemo kakva će biti ta vlada, koliko će biti ekspeditivna i koliko će biti dobra u provođenju i prijavljivanju tih projekata. U međuvremenu, kao što sam uvodno spomenula, traju ovi pregovori, pokušaj da neko dođe do većine. Ja znam da vas su pitali 500 puta, mislim nije baš 500, ali vi ste nabrojali, čini mi se,
se, došli ste do 80. put da ste objašnjavali kako IDS neće sa HDZ-om. Ali neka bude sada 505 sa crtom. Dakle, ne znate što ću vas pitati. Ima jedan taj mogući scenarij. Dakle, vidimo jedno zaoštravanje retorike, ali vrlo jasni uvjeti Domovinskog pokreta koji sada je trenutno glavni igrač koji hoće i jedni i drugi. Međutim, oni kažu mi nećemo sa SDSS-om nikako, ne želimo ni smožemo. I tu pucaju ili se na tome možemo dogovoriti. S druge strane, znamo gospodin Plenković bi možda to izbjegao, taj scenarij, jer mu je jako važno da nastavi nakon 8 godina i suradnju sa nacionalnim manjinama. Često se puta zazivalo upravo vas liberale i vas iz IDS-a da budete, da se uvjetno rečeno žrtvujete ili da budete dio te većine kako bi se izbjegao ovaj scenarij. Ili je uopće to u ikakvoj igri? Dakle, 505 sa crtom, znači, podcrtaću 505. put. Dakle, mi smo i na kraju krajeva našim tijelima stranke jučer donijeli odluku da ta opcija ne dolazi u obzir i mi ne možemo podržati desnu vladu. Samo moramo znati da živimo u demokraciji, da ukoliko se ne može formirati većina, postoji ponovljeni izbor. Nije to ništa strašno. Dobro, ali podržavate ovu ideju SDP-a da se pokuša konstituirati sabor, da se onda izabere predsjednik iz redova te opcije, dakle iz SDP-a, oni čak i evo ne uvjetuju da predsjednik sabora mora baš biti SDP-a. Pa načelno da, ali moramo vidjeti kako bi to izgledalo. Ja od onih nekakvih preliminarnih razgovora, neformalnih sa gospodinom Grbinom, nisam dobio nikakvu novu informaciju da li uopće postoji volja određenog broja stranaka da se tako nešto napravi. Jer u tome bi Malo prije ovdje gospodin Jakšić kaže, on računa sigurno na IDS između ostalog. Ovi ostali koji su možda malo tvrđi u tome, razgovori se tek vode. Znamo da je danas SDP razgovarao sa Domovinskim pokretom, razgovarao se i sa Mostom. Dakle, naša podrška lijevoj nekakvoj koaliciji o ukrupnjavanju je svakako moguća, no ne pod bilo kakvim uvjetima i ne pod svaku cijenu. Naši uvjeti su prije svega poštivanje naših vrijednosti, što automatski možda dolazi pod upitnik zbog potrebe sudjelovanja u jednoj takvom široj koaliciji i Mosta i pretpostavljanja. Dobro, ali ovo bi bilo samo konstituiranje sabora. Da, onda bi bio sljedeći korak, kažu SDP-u, neki pokušaj da se dogovori neka vlada. S obzirom na ovako suprotstavljene stavove, vjerojatno bi možda na red došla neka ekspertna vlada. Ovako, u onom trenutku kada se stvori okosnica te mogućnosti, mi smo svakako spremni razgovarati. Mi smo formirali i pregovarački tim koji će o tome razgovarati sa potencijalnim partnerima. No, mislim da je sad ovako hipotetski govoriti o nečemu što ja ne vidim da je još uopće stvoren onaj osnovni kostur osim SDP-a i eventualno stranke Možemo. Ne znamo što je sa Mostom, ne znamo što je sa ostalim sa manjinama. Dakle, vidimo mi što će se dogoditi. Mi smo spremni razgovarati o toj opciji. Ali znate o kakvoj ideji je riječ? Da. Načelno, kažem, to vam nije vam sporna ideja. Što bi bilo, kažem, sad vi opet spominjete neke svoje uvjete, iako je tu na prvi pogled se čini da je sve jasno što bi se trebalo postići s takvim scenarijem. Dakle, ako bi sada išli nabrajati, ako bi bili i slušali što tko misli od ovih potencijalnih sudionika u tome, svako će dodati još možda još jedan uvjet na to. Uh-huh. Tako da kad budemo znali točno tko i što se želi postići, onda možemo dati našu potvrdu ili ne. Evo. A kako vam se čini ideja te neke ekspertne vlade koju bi sačinjavali stručnjaci? Jučer kaže gospodin Čačić, vjerojatno s njim razgovarate s obzirom na ovaj razvoj na ovom evropskoj priči, da nije problem naći ljude koji bi svoje znanje i iskustvo dali u takvoj tehničkoj vladi. Da onda nakon toga kada se poslaže neke krucijalne stvari koje su sve stranke, pa tako je vaša upozoravala u Saboru, kad bi se to riješilo, da se onda ide za na uvjetno rečeno prave izbore gdje onda stvarno dakle, se vode neke ideološke bitke. Načelno je ta ideja u redu, no to je načelno. Nemamo, mm-hmm. Mi nemamo taj sadržaj iza tog načelnog što to točno znači. Tako da meni to izgleda prilično nestabilno, izgleda mi na prilično dugome štapu i ne vidim da se po tom pitanju nešto radi, barem ne prema nama. Dakle, čuli ste se jednom s Grbinom i nakon toga niste... Dakle, ja sam razgovarao, imao sam jedan neformalni razgovor prije nekoliko dana sa gospodinom Grbinom. To je bilo na razini onoga što je izašlo na kraju krajeva u novinama.
Što kažete o Zoranu Milanoviću nakon svega? Vidite li vi njega uopće u nekoj kombinaciji ili s obzirom kako se sve to raspetljalo sa Ustavnim sudom? Ja mislim da u demokraciji nema alternative nego poštovati odluke i mišljenja i upozorenja ne samo Ustavnog suda nego svih institucija, pogotovo oni koji su na rukovodećim mjestima. Tako da što se mene tiče, odnosno našeg stava, mislim da je taj dio zaključen. Na ove izbore obilježila je jako velika izlaznost. Je li onda i Milanović mobilizirao i jednu i drugu stranu? I je li rezultat ovih izbora i njegova poruka glasajte za sve osim za HDZ? Pa dobro, to jako velika izlaznost je u mjerenju u odnosu na 2020. Tako je, mislim, naravno. Da je u odnosu na 2015. negdje izlaznost lila u postotku. Sigurno je mobilizacija bila biračkog tijela upravo upadom u izborni proces predsjednika Milanovića. To je pozitivni dio tog upada. Još imamo jedan pozitivni dio što su zaista birači znali sve aktere u političkom prostoru pa su se mogli odlučiti. Nije nitko mogao pričati nekakve bajke koje nisu provjerene. Ali, kažem, kako se ovako sada raspetala cijela priča, što vi iščitavate iz tih rezultata? Je li Hrvatska skrenula udesno? Očekujete li zapravo da se i HDZ u tom smislu dogovori sa SDP-om? Je li to nekakav najlogičniji epilog domovinskim pokretom? Da. Dakle, je li to ne najlogičniji savez? Ja mislim da ukoliko dođe do dogovora, da će doći do dogovora između HDZ-a i DP-a, ali to je samo moja procjena. Tim dogovorom će možda se dogoditi skretanje. Biračko tijelo nije pokazalo neko znatniji otklon prema desnome spektru u odnosu na prethodne izbore, ali ako dođe do te koalicije, sigurno će se dogoditi jedan otklon društva u desno. Koje su posljedice takve vlade? Naime, mi propitujemo cijelo vrijeme što bi takva vlada donijela. Sam Plenković kaže da su oni oslušnuli bilo birača i da vidi da očito postoji taj zaokret prema desnici. Međutim, danas smo vidjeli i iz istupa gospodina Penave kakav je njegov stav prema nekim vrijednostima. Pa jako puno toga bi moglo doći na dnevni red. Ako uzmete stavove domovinskog pokreta i ako uzmete stavove HDZ-a, pa negdje u sredini zaključite da će se doći do dogovora, sigurno to nije dobro za Republiku Hrvatsku. To prije svega nije dobro upravo za ovo što se mi zalažemo i za ove vrijednosti koje se mi zalažemo, ne samo kao IDS, nego i čitava ova grupacija koja je danas predala listu za Europski parlament, a to je jedna normalna, pristojna Hrvatska koja uključuje druge i drugačije, koja vidi i manjine i bez obzira na opredeljenja i politička i vjerska kao bogatstvo Republike Hrvatske, kao one koji doprinose ovome društvu, a ne kao prijetnju ili kao nekakav problem. Dakle, to će zaista biti vrijednosna pitanja koja bi mogla u Hrvatskoj prouzročiti veće probleme. Da rezimiramo, dakle, vi onda, ako nije vam problem biti u oporbi i sljedeće 4 godine? Pa kažu da je najlakše biti u oporbi. Pa to je definitivno, ali pitanje je onda što to znači za svaku stranku koja onda u trećem mandatu ostaje u oporbi. Nama nije problem biti u vlasti ukoliko se radi o lijevocentrističkoj vlasti. Nama nije problem otići ponovo na izbore ukoliko ne postoji jedna normalna mogućnost formiranja i odnosno konstituiranja sabora i formiranja vlade, ali zaista s obzirom na naše biračko tijelo, s obzirom na naše vrijednosti, nama jeste problem dati podršku desnoj vladi i to nismo dali nikada do sada u povijesti demokracije u Republici Hrvatskoj i još uvijek u ovom izbornom, a vjerujem i u nekoliko još izbornih ciklusa, to se neće dogoditi. Hvala vam gospodine Paus na današnjem gostovanju.